Nakon reprezentativne stanke i podosta promjena u kadru, Riječani su na Rujevici dočekali Cibaliju koja je s 3 uzastopne pobjede prije tog odmora stigla do sredine ljestvice. Ono što momčad Mladenu Bartolovića nije išlo u prilog je podatak da su Vinkovčani izgubili 5 posljednjih međusobnih dvoboja, a u čak 6 nisu zatresli riječku mrežu. Matija Škeku ovaj je susret morao bez ozlijeđenih Črnica i Sluge, a odmarao je Vešovića dok Jelića nije bilo zbog smrtnog slučaja u obitelji. Gosti su na Rujevicu stigli bez ozlijeđenog Vitajića, a Bartolović je na klupi ostavio novopridošle Stepčića i Ikića. Počelo je vrlo vatreno i vrlo žustro, već u 2. minuti Rijeka je povela. Nakon udarca iz kuta, Gavranović je bio najspretniji pred Vinkovačkim vratima i pogodio je za riječko vodstvo. Samo 2 minute kasnije već je 2:0. Kvršić je probio desni bok, ubacio, Gorgon samo podmetnuo nogu za povećanje riječkog vodstva. U 15. minuti Cibalija je imala jedinu svoju prigodu u prvom dijelu. Muženjak je projegao Štrkalja, Vinkovačka 11-tica je izašla sama pred prskala, no tukla je pokraj gola. U 19. minuti dupli pas Sebera i Gavranovića. Brazilac tuče, Brkić spašava. U 37. minuti mogla je Rijeka dobiti kazneni udarac, točnije trebala je nakon igranja rukom Galića u svom kaznenom prostoru. Gabrilo međutim nije pokazao na bijelu točku. Zato je u 42. minuti Gorgon postigao svoj drugi, a riječki treći pogodak. Eber je sjajno ubacio iza Vinkovačke obrane, Gorgon natrčao i samo vrhom kopačke proslijedio loptu u mrežu. Gosti su prvi zaprijetili u drugom poluvremenu. U 48. minuti Galić probija lijevi bok, ulazi u riječki kazneni prostor, no tuče pokraj vrata. Rijeka je odgovorila novim pogodkom 2 minute kasnije u 50. Mavrijas ubacuje na drugu vratnicu, Gorgon vraća glavom, a Eber ispada pogađa za 4:0. Dvije minute kasnije u 52. je i 5. riječki pogodak. Bradarić je sa 25 metara lijepo naciljao i iznenadio Vinkovačkog vratara Brkića. U 57. minuti ponovo prijete Riječani, dupli pas Bradarić-Gorgon. Brkić na kraju još jednom brani pokušaj Filipa Bradarića. 6. riječki pogodak stigao je 11 minuta kasnije u 68. minuti. Kržić je ubacio na drugu vratnicu, a tamo Mišić atraktivno i efektno poluškaricama pogađa za 6:0. Nije to bilo sve jer je u 84. minuti Domagoj Pavičić ubacio je slobodnog udarca, a Punčec glavom tukao pokraj vrata. U 90. minuti, točnije u 2. minuti sudačke nadoknade, Gorgon je postavio točku na i za svoj hat-trick i za veliku, impresivnu, uvjerljivu riječku pobjedu od 7:0 nad Cibalijom uoči dolaska AEK na Rujevicu u okviru Europske lige i gostovanja u Splitu na jadranskom derbiju protiv Hajduka.
Očito da smo danas naletili na izuzetno raspoloženu Rijeku, čak mogu slobodno reći ovih 7-0 je, pa neću reći malo, ali evo, moramo biti sretni da je završilo samo 7-0 s obzirom na cijelu utakmicu. Pa očito da nismo bili danas ni psihički ni fizički spremni za onu utakmicu, a to govore i golovi koji ste sami rekli, smo u prvih 5 minuta već 2-0, 40 ne znam kojoj minuti, 3, u 93. minuti opet primjeć gol, znači jednostavno ekipa nije danas bila psihički spremna i sigurno da je ovo neugodno, ali to je nogomet, to je sport i s tim se mora živjeti. Normalno da moraš biti zadovoljan, odigrali su tako da su uživali gledalci, pobjeda koja dovoljno sama za sebe govori i prije svega bilo izuzetno važno da nekako predstavimo i ove nove igrače koji su došli, a mislim da su na momente stvarno dobro igrali.